Da, tako to sada izgleda, ali neće biti zadugo, nadam se. Dobro vam večer, nadam se da ću moći dobro večer poželjeti i zagrebačkom gradonačelniku Milanu Bandiću, koji je u Vukovaru, nadam se da već ide prema svom automobilu i kreće za Osijek. Naime, danas u 19 sati ima osnivanje podružnice svoje stranke. Milan Bandić 365, stranka Rada i solidarnosti. Imao je bogat program u Vukovaru. Dogovorili smo da emisiju snimimo na terenu danas. Trebao je doći u Vukovar između 15:30 i 15:15 popodne. Mi smo ga čekali od 15:30, međutim, malo se to sve skupa odužilo. Nešto sam čuo da su i malo zalutali oko Cerića. Uglavnom, stigao je umjesto u 15:45, stigao je negdje oko 16:45 ili gotovo 17 sati. Dakle, recimo sat vremena je kasnio. Naravno da onda više nismo stigli snimiti cijelu emisiju na terenu. Snimili smo koliko smo mogli između njegovog izlaska iz automobila i posjeta onim mjestima na koje je bilo predviđeno da ode. Bilo je to Vukovarsko groblje gdje je položio vijenac, upalio svijeću, pomolio se sa svećenikom za poginule u obrani Vukovara, obišao grob Blage Zadre, otišao u gradsku upravu gdje se sastao sa zamjenikom gradonačelnika i pročelnicom jednog ureda, također sa predsjednikom gradskog vijeća. Nažalost, eto, baš gradonačelnik Vukovara je danas otišao u Zagreb, a gradonačelnik Zagreba je došao u Vukovar, imali su ranije neke stvari dogovorene, pa se nisu susreli, ali dogovorili su se o potpisivanju povelje prijateljstva. Gradonačelnik Bandić još je obišao vukovarske leptiriće, to su djeca sa zdravstvenim teškoćama okupljena u tom centru. Grad Zagreb ih dugo pomaže rad tog centra. Sada im je obećao i 60.000 kuna kojima će dalje pomoći opremanje tehničkog centra, umrežavanje kako bi to bio centar za svu takvu djecu u istočnom dijelu Hrvatske. Bio je još na nekim mjestima. Eto, mi smo ga lovili između izlaska iz auta i odlaska na ta mjesta i između izlaska, odnosno odlaska s tih mjesta do automobila. Uspjeli smo snimiti nekih 20 minuta materijala, pa eto, do 8:30 negdje smo mirni, a oko 8:30 nadam se da će gospodin Bandić stići. Tako nam je uostalom i obećao i to imamo snimljeno, pa ako ne stigne, nije naš grijeh. Vrtit ćemo neku glazbu, čekat ćemo ga, imamo termin do 9 kao što znate. Pa eto, molim kolege onda da puste ovaj prilog koji imamo snimljeno. Vidimo se kad to završi i onda ću valjda već znati, imate neke informacije što je s gospodinom Bandićem, je li blizu, možda će već biti u studiju. Eto, izvolite kolege. Uzet ćemo. Malo ono, da. Zima. Pa i ne treba. Dobar dan, gospodin Bandić. Poštovanje. Imamo dogovoreno sat vremena i mi se ne znam kako ćemo to uspjeti. Polako, Goran Flauder. Sjedimo zajedno, ja s vama ili... Znam da vama vrijeme nikad nije problem, da ste vi nadčovjek u nekim stvarima. Mi ćemo sve izorganizirati. Pa ovako... Ja ću sjest, ako treba, i na gepek. Sve u redu. Idemo, poštovanje, samo da ovo odradim. Znaš, kako putujete ovakim terencem, kombijema, ne idete autom, ali vi uspijete malo spavati u tom terencu ili nešto? Sad ne, na to koliko radite. Uspije na i ovome spavati. Uspije na spavati svima. Ste spavali sad do Osijeka? Nisam spavao, nego legnem ja, ne možeš spavati, ko će spavati, brate, će spavati. Ste se malo izgubili oko Cerića? Nisam se, a kako se izgubi kad tamo, bratić? Pa ne, pa ovaj, ne znam, GPS-i to nisu baš dobri. Uvijek. Ne, znam ja puno. Mislio sam da, čuli smo neke tu vijeste da ste se malo skrenuli. Kako ćemo se mi izgubiti kod čuljka tamo, pa nema šansa. A ne znam. Pa nema šansa. Vi ste čovjek od ne samo Hrvatske, nego i Bosne i Hercegovine, svugdje ste na terenu. Možda pa ja. Se i bilocirate nekad, ne znam. Ne, ja gdje god dođem sam dobro došao i to je jedna sreću moju. Da. Tako i bit će i budući. Predložio sam vašoj glasnogovornici, ako bi bilo moguće, s obzirom da sad nećemo uspjeti napraviti sat vremena kvalitetnog materijala, nego možda pola sata. Dobro. Bi li bilo moguće da od 8:30 do 9:00 uživo budete u studiju, a onda se vratite na večeru u Vukovar? Ako bi to bilo moguće, to bi bilo savršeno. Ja neću biti na večeru, ali ću biti s vama u studiju, evo. Od 8:30? Da.
Vi ste do 8 onda u Vukovar i od pola 9 kod nas. I dođem kod vas. To bi bilo savršeno. Sve u redu. Sad malo popričamo. I idemo popričati, idemo ovo raditi. I onda se možete vratiti dalje što već imate. Sve, ne ide, ne vratiti, idem za Zagreb. E, to bi bilo idealno. Evo. Dobro, između ovdje... večere i kod vašeg nastupa, ja bi na vaš nastup. Odlično. Ovdje spajate ugodno s korisnim. Obilazite Leptiriće i neke druge kojima pomažete kao grad Zagreb, ali i osnivate podružnicu stranke. Uvijek je to tako bilo. Uvijek sam ja radio par stvari koje se mogu odraditi paralelno. Tako i sada. Da. Da. Još uvijek imate državnih ambicija, državničkih. Bilo kao premijer, bilo kao predsjednik. Ne znate što vam budućnost nosi, ali osnovate po Hrvatskoj. Pa ja već dugo, 16 godina, obnašam državničku funkciju. Znam, drugu pa po važnosti. Gradora, pa hvala Bogu, funkciju, ja se vama čudim kako postavljate pitanje. Ja to znam, ali vi ipak težite i nominalno nacionalnoj funkciji. Pa dobro, nacionalna funkcija, gradonačelnik grada Zagreba je nacionalna funkcija. A ne treba tražiti kruha preko pogače, ali nikad se ne zna. Da, ali imate ambicije biti premijer. Jeste razočarani? Ja imam ambicije da mi Bog da zdravlja i da radim ovaj posao svoje što bolje mogu. A pustimo vremenu da napravi ono što treba napraviti. Da, ako se neko može vjerovati ovo da mi Bog da zdravlja, onda se može vama vjerovati. Liječnik vam je savjetovao da smanjite gas, a vi ste dodali. I opet, koliko sad, već jedno 15 godina od onog moždanog udara? To je bilo 2003. 1.7. 13 godina će 13 godina. 1.7. Da. Niste ga slušali i pokazalo se dobrim? Pa nije, nego to je, krug se zatvori. Ako malo pretjeraš, opet je to dobro. Da. To je kao i ove u politici koji idu previše s lijeve strane. Previše lijevo dođu s desne strane, ovi koji idu s desne strane previše desno dođu s lijeve strane. Vi ste išli s lijeve strane, a završili ste u desnoj koaliciji u Saboru. Nisam ja završio nikoj desno, ja sam završio tamo gdje jamčim da će se raditi. Stranka Rada i solidarnosti je i socijalna i domoljubna. To je spojivo. Socijalni nauk Katoličke crkve i Hrvatska socijaldemokracija idu ruku pod ruku. Vi ste i tu napravili nemoguće. Nije nemoguće, to je tako, samo što se obrisi komunizma nisu izbrisali iz dijela vodstva SDP-a, zbog toga sam napustio SDP i išao svojim putem. Želim mojim kolegama da učine sve dobro, a ja radim svoj posao. Istina, ni iz HDZ-a se baš nisu izbrisali, ali o tom ćemo kasnije. A to ćemo kasnije. Evo, prepuštam ovim... Hvala vam puno, idemo odraditi posao. Idemo, može, ajde vi možete. Vječna slava i hvala slava. Slava. Ovo je mjesto sa kojeg se počinje posjetiti Vukovar. Grad Zagreb je od 2000. godine od mog prvog mandata do danas uvijek bio u Vukovaru. I kad nismo bili u Vukovaru, bili smo sa Vukovarcima. Kao što je Vukovar najzaslužniji grad u Hrvatskoj da imamo slobodu i demokraciju. Herojski Knin je također bitan. Bitni su svi. Svaki čovjek koji je jednokad nastradao za slobodnu i demokratsku Hrvatsku, ali grad heroj Vukovar je kao panteon svijetli iz tog hrvatskoj patnje, hrvatskog svega onoga što je prošla Hrvatska da bi bila slobodna i suverena. I zato smo ovdje da upalimo svijeću i poklonimo se žrtvama herojskog grada. Da je prema Vukovaru načinjena nepravda nakon svega onog najgoreg što je prošao u ratu? Ma ne bi se ja previše vraćao povijest. Ne, recimo, svaki narod, slažem se, Blago Zadro je recimo jedini general Vukovarski, da nije mrtav teško, vjerojatno ni on ne bi bio general. Apsolutno. To je jedna od nepravdi, ne? Apsolutno. Blago Zadro je inače rođeni njegov otac od mene, jedno 800 metara gdje se ja rođen. U općini Grude? Da, na Ledincu. Uh-huh. Blago Zadro je jedan od naših heroja. Blago Zadro je čovjek koji nije bio po habitusu vojnik.
ali ga je sila prilika, kao i mnoge Vukovarce i ljude u Hrvatskoj, natjerala da obrani svog doma, pokaže to i demonstrira to svoje herojstvo. A što se tiče vašeg direktnog pitanja, povijesne reminiscencije o Vukovaru i o padu Vukovara i svem onom što je Vukovar pretrpio i onome što je Vukovaru na izvjestan način zahvaljeno, će povjesničari suditi. Ono što ja mogu kao čovjek sigurno jamčiti da ćemo i evo, kao ljudi koji smo u koaliciji ove vlade nove, inzistirati na tome da se prema Vukovaru puno jače i bolje pristupi u njegovoj obnovi, stvaranju socijalnih preduvjeta da Vukovarci bolje žive. Onda ćemo imati manje problema. Mile Dedaković i Branko Borković su vojnici po habitusu i po obrazovanju i u istinu su puno učinili za Vukovar i žrtvovali se. Nažalost, Dedaković je stradao u nekakvim vešerajima hrvatskim gdje su ga prebili, učinili invalidom, doživotnim, nikad nije dobio zadovoljštinu. Na snazi još uvijek Manulićeva, ona zaključak Manulićeve komisije da su branitelji krivi za pad grada i tako dalje. To su te neke nepravde o kojima sam htio ono... Može se i tako gledati, ali ja bih gledao da to pozitivnije. Obzirom da je nas tada treća, četvrta sila Evropi bila napala, uništila svaku travku Vukovara i onog momenta kad je Vukovar pao i onog momenta kad smo ga oslobodili, ne možemo zaboraviti to što se dogodilo. Ali... ja bi pak bio biblijski čovjek. Da mržnja razvara ubija, oprosti smiraj duše, zaborav je gubljenje identiteta. Mislim da nećemo nikad zaboraviti što se napravilo Vukovaru i Vukovarcima. I to Zagreb je poprilično u tome prednjačio. Apsolutno i u buduće će to činiti. Ja se sjećam mog prvog posjeta u ljeto 2000. kad sam imao prvi mandat, ovo mi je peti u Zagrebu, kad smo dopeljali dva autobusa Vukovarcima na simboličan način, se htjeli izraziti i zahvaliti Vukovarcima već tada. Pa kroz Božiće u Vukovaru, pa kroz obnovu spomen doma na Ovčari, pa kroz sve ono što smo sa mnogim gradonačelnicima Vukovara demonstrirali da pomognemo na jedan simboličan način i pomognemo Vukovaru. Vi se sjećate da smo mi obnovili srednju školu u moja prečasnica, ja sam to završio kad sam došao 2000. gospođa Matulović. Znači, Zagreb je bio sa Vukovarom i ostaće sa Vukovarom, a moje je da zahvalim još jednom svakom Vukovarcu, svakom čovjeku koji je prinio za slobodu Vukovara i za slobodu Hrvatske. Sad ćete potpisati povelju o prijateljstvu? Pa mi smo na tome radili, mislim da je to dobro, da to Vukovar zaslužuje i da meni je čast kao načelniku grada Zagreba da to možemo demonstrirati. Mi ćemo večeras dogovoriti te detalje kada i što ćemo. Samo evo, šteta, baš nema gradonačelnika danas, on je u Zagrebu, a vi ste u Vukovaru. Pa dobro, on je otišao slučajno u Zagreb, ali tu je predsjednik vijeća i zamjenik gradonačelnika. Nije problem. Nema problema, imamo odličan odnos sa gospodinom Penavom. Hvala Bogu. Da, Leptirić vam puno znači. Apsolutno, apsolutno. Ja sam socijalno osjetljiv na one, da pomoć uvijek onima koji su potrebni. Djeca s invaliditetom. Apsolutno, evo treći i četvrti put idemo k njima. Dobro, vidimo se onda kasnije. Vidimo se poslije. Da, dođi malo, onda ja... Mi meni teško obećati. A kad večer moraš i napraviti. E, tako je. Da bi mogo i drugi put doći. Baš to, baš to. Jer možeš samo jedno on zaprkati, ne? Pa ne napraviti. E, onda je gotovo, onda. Drugi put ne možeš dovoljno zatvoriti vrat. Čekaj da pustite da vas pozdravim, zahvalim na dobrodošlici. Ispričavam se za ovih 10-12 minuta kašljenja. Jer smo tako, nismo mogli tempirati sve. Pa ali, vi ćete nas ispričati. Drago mi je da smo zajedno ovdje u Vukovaru i da... je zrelo vrijeme u Vukovaru, ja se nadam i evo prisegom i nove vlade i svega što se dogodilo, da udarimo još novi pečat ili timbar boljem životu ljudi u Vukovaru, jer to Vukovarci zaslužuju već dugo. Ja se nadam da će se nova vlast jače, intenzivnije, efikasnije i djelotvornije uhvatiti sa problemima prije svega zapošljavanja ovdje u ovom gradu i naći konačno ključ da ovdje ljudi koji su etablirani, koji žive u Vukovaru, a Vukovar je dobro mjesto za sve, nema ovdje viška ljudi, ima mjesta za sve, da bolje žive. I na tom tragu smo danas ovdje da izrazimo tu podršku, pa i mali prinos naš u novoj koalicijskoj vladi, koja je na državnoj razini, bit će isto od stranke, mene osobno i stranke koje su na čelu i ljudi u Saboru poduprto sa svim, sa dvije ili četiri ruke.
Drago mi je da smo danas zajedno, drago mi je da je Mirena ovdje s nama, drago mi je da ste zajedno svi skupa i kad su u pitanju život Vukovaraca, neće tu biti nikakvih velikih stresova ni politiziranja i ne treba ga biti. Mislim da je interes da ljudi u Vukovaru žive bolje. Vi znate sami da je GDP u Vukovarsko-srijemskoj županiji 5 puta manji nego u gradu Zagrebu i da to treba kroz novu politiku vlade ravnomjernog ekonomskog gospodarskog razvitka Hrvatske rušiti te barijere i da ljudi puno bolje žive. To znači da Zagrebčani trebaju živjeti još bolje, ali prije svega moraju ljudi u dijelovima Hrvatske koji žive 4 do 5 puta lošije živjeti puno bolje. I na tom tragu moramo svi pomoći. Evo, hvala vam još jednom puno. Da je uistinu HDZ-u pokradeno 6-7 mandata, odnosno, kako kaže Bauk, to je 70.000 glasova, ili to moguće, onda ćemo dalje nadovezati. Pa dobro, ja ne bih slogao, mislim da su to špekulacije. U višestranačkoj utakmici gdje postoje više biračka odbori, teško je ukrasti toliko količinu glasova. Može se ukrasti 2-3% na način da se zaokruži uz ime. Mog kandidata, pa su glasovi nevažeći. Simptomatično je da je preko 5% nevažeći listića i tu bi ja stao. Ali ima u APIS-u jedan veći problem koji će vam kolega Kojić, koji je do kosti upoznat, do kocena, do zareza upoznat sa APIS-om, pa bi vas molio da vam kaže kako se zlorabilo i šta se radilo u APIS-u. Vi držite ključeve gradske blagajne, jeli, i imate u malom prstu zagrebačke financije. Ali evo, i šire od Zagreba. U drugom prstu imate APIS, pa da čujemo šta se to, kakvih je to 300 ljudi SDP zaposlio u APIS-u. A vi ste kao grad Zagreb vlasnik 49% dionica APIS-a, država je 51%, jel? Mi smo vlasnici 100%. Sav je kapital grada Zagreba, svih 100%, svih 250 miliona kuna. Ima li država nešto sufinancirala to? Ima 10.000 kuna. A zašto se priča da onda država ima 51%? Priča se zbog toga što imaju upravljačkih prava 51%. Na temelju čega? Ugovora između grada Zagreba i države, zbog toga što je u dobroj namjeri tako sročen društveni ugovor s namjerom da se pokaže lijepa gesta između države i glavnog grada, gdje taj APIS inače radi 80% svojih poslova za državu. Pa kad radi već 80% poslova za državu, neka država ima i presudnu riječ u upravljačkoj strukturi, dakle 51%. Inače, kapital sav od grada Zagreba. Država u APIS-u ima samo 10.200 kuna. A zašto im dali upravljanje tako važno? Pa rekao sam zbog toga što oni 80% prihoda ostvaruju kod države. Pa plati onda. Pa plaća ona to. Ne Zagrebu. Plaća država kroz fakture za obavljene poslove. Kako je onda došlo? Nije to problem. To vam je kao u braku. Dok štima brak, onda sve štima. Bez obzira na... Dok štima seks, štima i brak onda. Da, nisam ja to rekao, to ste vi rekli. Nego je problem u tome što je gospodin Ivo Jelušić, dok je bio član skupštine, on je predstavljao grad, grad je bio principal i on je imao puno moć gradonačelnika da zastupa grad u skupštini, odnosno da predstavlja grad u skupštini trgovačkog društva APIS. Međutim, 2,5 godine nakon što je dao ostavku na mjesto zamjenika gradonačelnika, zamislite, 2,5 godine nakon što je dao ostavku, u 6. mjesecu 2010. dao ostavku, a u prosincu 2012. on je promijenio društveni ugovor, gdje je promijenio ga na način da se u nadzornom odboru umjesto kao do sada jednoglasno glasa većinski, gdje država ima 3, mi imamo 2 člana, grad Zagreb. I šta je sad tu problem? Problem je u tome što je nama to jednoglasno odlučivanje dalo mogućnost da nema donošenja ni jedne odluke bez dogovora sa gradom Zagrebom. Jer moramo biti suglasni oko svega. Međutim, on je samo inicijativno, bez znanja i gradonačelnika i gradske skupštine grada Zagreba, promijenio taj društveni ugovor dajući državi većinu. I tu, tada smo mi onda od prosinca 2012. isključeni iz cijelog mehanizma i oni su zloupotrijebili to, uveli samovolju i zapošljavali ljude, kako, između ostalih grešaka što su radili najgore, što su zapošljavali po stranačkom ključu ljude u tu firmu. I sad se optužuju da su te ljude upregnuli u izborne prijevare. A to je teško paušalno govoriti. Ja se ne bih upustio u te procjene. To je informatika, to će oni, ima dovoljno kadrova u Hrvatskoj koji mogu provjeriti te navode i bez mene. Što se tiče i informatičara i institucija, sustava koje to trebaju provjeriti. Hvala vam. Molim.
kogod razgovara s nama, već vam krijepi dušu, ako još može nešto konkretno i pomoći, to je... Mi smo se zadnji put dogovorili da ćemo nešto pomoći, videli, tako bilo. E, tu je Višnja, Višnja. Ja mislim da smo našli model. Jesmo, da. I ovo je gospođa Višnja koja vodi naš ured za socijalne osobe sa invaliditetom u Zagrebu. Paše su tu ljudi tražili da se nešto pomogne i ovaj, reće Višnja o čemu se radi i to ćemo mi zatvoriti pomoći. Danas smo mi sklopili, odnosno kontaktirali se sa vašom županijom. Ići će preko županije, to je najbolji put. I preko županije će se doznačiti sredstva, a ta sredstva će županija doznačiti ciljano na vašu udrugu. Ono što ste tražili, taj iznos ćete i dobiti. A nama je jako drago da tu možemo pomoći, jer znamo koliko asistent, odnosno koliko ta pomoć djetetu znači. Tako da zaista, evo, drago nam je, a što se tiče sredstava, pitanje bude kada ćete ih dobiti, najdulje za eto, 10 dana, ali sigurno prije. Ali ja uvijek imam ono malo, bolje da kažem dulje, nego ali za 7 dana ja vjerujem da će sredstva biti na vašem računu. 60.000 kuna. Koliko? 60.000 kuna. Na konkretno obećanje, konkretan odgovor smo dobili. Hvala, hvala lijepo. Da. I to je Višnja došla i Mirjana da vam kažu priopće da smo našli formulu, jer nije... Svaka kuna je bitna u situaciji, nema veliki mali para, svaka kuna je važna u životu, jer od Židova uvijek možemo naučiti kad su novci u pitanju, i ne samo novci, trebate šparati i voditi računa novcima dok ih imate, kad ih nemate, onda nemate šta voditi računa. Prema tome, grad Zagreb ima ogromne mogućnosti, ali ima i ogromne obaveze. Ali kad je ovo u pitanju onima koji su u potrebi, kojima pomoć najpotrebitije, onda se tu ruše sve ograde i barijere da se pomogne. I mi smo našli načine da to pomognemo i ne samo ovo, nego ako bude i ponovno potrebno, mi ćemo pomoći. Evo. Znate, naša zapravo, mi se zaista još jednom iskoristiti priliku da se zahvalim na konkretnim koracima koje ste poduzeli u smislu evo, pružanja pomoći koje ste nam sad predstavili. Međutim, naša dugoročna strategija je da udruga postane pružatelj usluga. Radi se samo dakle o opstojnosti udruge, radi se o tome da bi ovo mjesto moglo postati referentni centar za svu djecu na istoku. Vi znate, to nisu zapravo tajne da mi do rampe u Zagrebu nemamo adekvatnu pomoć. Dakle, infrastruktura postoji, postoji struka, postoji oprema kod nas i samo upravo taj korak bi trebalo sad udahnuti život, dakle da država preuzme na sebe ono što je silnim obvezama potpisala od nacionalne strategije za izjednačavanje prava osoba s invaliditetom pa i nadalje, dakle da na neki način podrži struku, plati koliko može, možda ta sredstva neće biti dovoljna za sve terapije, ali će biti garant naše opstojnosti. Jer više sami iz projekata se financirati ne možemo. Vi znate da se ozračje i mijenja, ljudi sve manje reagiraju na te stvari. To jednostavno nije dugoročna strategija. Dakle, izgradili smo što smo mogli sami svojim rukama. Dakle, u smislu struke, u smislu opreme, u smislu logistike. I sad zaista, evo, tu smo stali. Tu trebamo pomoć. Trebamo pomoć jakih, tu trebamo pomoć struke, tu trebamo pomoć jednog stroja, države. Dalje, mislim da smo ovaj dio koliko smo mogli sami. Ja sam inače, Stjepan Jelica, fizioterapeut po struci, mislim da me 15 godina rada legitimira da govorim na ovaj način, radim na veleučilištu, a naravno i kao vanjski suradnik udruge i radim s djecom sa teškoćama u razvoju, zajedno sa svojim kolegama koji su isto ovdje, senzorni terapeut Olja, magistra psihologije Jelena, možete se i vi dođite, pridružite se. Volio bi da i drugi nešto kažu, da ne bude one man show. Mozak sam vježba projicira sliku na televizor, dok djete gleda crtani, djeluje se na točke na mozgu, znači koje su zadužene za koncentraciju, pažnju, govor, ovisno o samoj teškoći koju dijete ima. Kod neke djece je to hiperaktivnost, kod neke autizam, cerebralna paraliza, različite poteškoće koje se različito manifestiraju i uzrokuju različite probleme kod djeteta. Ode redom, ja sam Nišu fizioterapeut, terapeut je medicina. Evo, hvala puno, hvala vama, hvala mami. I mi ćemo biti s vama, evo, ništa drugo. A ja sam uvjeren da će naša Višnja, mi radimo 15 godina zajedno, pomoć zajedno sa i novim ministrom, i da zalaukamo tu priču. Mi, nažalost, nismo
ta naša iskustva u Zagrebu, imamo i puno dobrih iskustava, nismo imali priliku demonstrirati sa državnom razinom, jer za 4 godine da, naš bajni bivši predsjednik vlade nikad nije osjetio potrebu da sjednemo i razgovaramo o zajedničkim projektima grada i države, što nije dobro, da ne kažem katastrofa. Ali sam uvjeren da ćemo sada uskoro, najkasnije za mjesec dana, sjesti sa resornim ministrom, kad je ova tema u pitanju problematika, i da ćemo zajedno iznijeti ovo što si rekao, da guramo kao model pružatelja usluga, jer taj model postoji. I da grad Zagreb Splitski anđeli, recimo, i radi na tom modelu. Je, i mi smo s anđelima, i splitskim, i mamama. Ne izmišljeni. Imamo podlogu, strategiju nacionalnu. Prema tome možemo krenuti sutra, a naravno sa resornim ministarstvom. I gospođa Šuljak ima klinca, eto, iz anđela, iz Splita, da mi smo s njima prijateljima. Tako da smo mi u Zagrebu svijeli gdje smo god mogli nekako malo dobro. A puno mali dobri stvari je velika stvar. To je to. Evo vama uistinu hvala na senzitivnosti. Doću, ja nikad više neću doći u Vukovar da ne dođe na 2 adrese. To je groblje, spomen dom Ovčara, to je jedno, i Leptirić. Hvala vam, evo to pokazuje da ste velik čovjek. Evo, hvala vam puno. Nema mjesta u Hrvatskoj koje se javilo zadnjih 16 godina na Zagrebu da nismo makar na razini geste simbolično pomogli. I to je obaveza glavnog grada Republike Hrvatske, pa i obaveza gradonačelnika grada Zagreba. Pa i potom ja imam najnapredniji u Hrvatskoj, što imate najveći BDP. Ma dobro, imali su i prije mene, ali to trebate prije svega imati socijalnu osjetljivost. Ako smo mogli od Zagreba zadnjih 16 godina napraviti socijalno najodgovorniju evropsku metropolu i socijalno najodgovorniji grad u Hrvatskoj, onda možemo pomoći i drugima. I mi smo sretni da možemo demonstrirati pomoć. Je li vam oporba predbacuje zbog ipak dugova grada Zagreba da na taj način povećavate dugove brinući o nekim drugima na teret prireza građana Zagreba? Ja slušam, bilo je puls ne oporbe, nego je bilo i puls mojih sugrađana. Uh-huh. A plus toga, grad Zagreb je najmanje zadužen od svih hrvatskih gradova. I ne obazirem se ja na oporbu. Koliko to u nekom postotku od godišnjeg BDP-a? Imate možda te podatke? Negdje 15%. 15%? Da, 15%. Što, Hrvatska 90? E, pa eto vidite. Da. 18% točno. Da, pa to nije stvarno ništa. Puno. Ništa. Evo. Poštovani proizvođači kukuruza, više od 50 godina u istom duhu i s istom upornošću stvaramo prepoznatljive OIS hibride kukuruza. Vaše izvrsna iskustva iz proizvodnje i izgrađen pozitivan stav uz bogatstvo i kvalitetu naše ponude čine vaš izbor neupitnim. OIS hibridi kukuruza, vaš poljoprivredni institut Osijek. Ravlić proizvodi. Dugogodišnjom tradicijom i iskustvom u proizvodnji mesa garantiramo iznimnu kvalitetu i nezamjenjiv okus svakog našeg proizvoda. Kvaliteta nas vodi. Ravlić proizvodi. Dečki, 3 komada. I kakve su? Pričaj nam sve. Malo mi je drugačiji. Puno bolje. Pivo napravljeno kao u dobrim starim vremenima dobilo je čišći i bogatiji okus. Pivo Osječko 1664. Malo drugačije, puno bolje. Mjesto radnje može biti Šangaj ili Pariz. U glavnoj ulozi glumica ili obiteljski čovjek ili biznismen. Do njega sjedi umjetnik, njegova kolegica ili šef. A automobil u kojem putuju je C-klasa ili C-klasa. Nova C-klasa uz financiranje putem Mercedes-Benz leasinga. Nova C-klasa. Neprocjenjiva, a vaša. Ponovo još jednom dobro večer. Dobro večer i gospodinu Milanu Bandiću i dobrodošli. Letili ste koji obično što letite, ništa novo za vas iz Vukovara. Ja, vozili smo se, nisam letio, ne mogu još letiti. Pa letili po cesti. Dobro, nisam, vozili smo se po pravilima. Dobro, dobro. Ne daj Bog da bi radili nešto mimo pravila. Da, ok. Znači, osnovali ste ogranak stranke Milan Bandić 365, stranke rada i solidarnosti. Da, točno, došli smo u 4:30 u Vukovar na groblje, bili ste svjedoci. Bili smo na 8 mjesta plus osnivačka skupština stranke Rada i Solidarnosti. Bili smo na 8 mjesta
evo i ovo nam je, stranka je bila 9. i ovo je 10. I ponovno Vukovar, popiti kavu još sa članstvom i ljudima. Koliko imate ogranaka po Hrvatskoj već? Pa mi imamo negdje oko 12.000 ljudi, članova. Sve županije smo prošli, sad idemo u glavne gradove, sjedišta županija i sve gradove. 132 grada i neću, 127 gradova i neću odustati dok to ne napravimo. A onda ćemo to pokriti i općine. Budite da taj posao zna najbolje raditi u ovoj zemlji, neću odustati dok ne napravimo respektabilnu stranku na svim razinama u Republici Hrvatskoj. U gradu Zagrebu imamo negdje oko 9.000 ljudi. Dakle, 3.000 u ostatku onda? Da, 3.000 za sada. Ali 7 mjeseci, stranka je 7 mjeseci stara, parlamentarna je. Imamo naša dva zastupnika izabrana, dva su nam prešlo prag, ali nam je falilo 200-300 glasova. Dvoje ljudi nam je u klubu ispred albanske nacionalne manjine i slovačke nacionalne manjine, gospodin Bilek i gospođa Ermina Lekaj. Imamo 4 ljudi za sada, a kako stvari stoje, mi ćemo imati uskoro jedan mostić od 7-8 zastupnika u klubu. Da, imate i kapitalce neke. U Ličko-Senjsko vam je prešla u vašu stranku iz HDZ-a zamjenica župana, u Gunji vam je prešao načelnik općine, to su već afirmirali. Ovi dana ćete još čitati o ljudima koji rade svoj posao pošteno i korektno, koji će doći u stranku Rada i solidarnosti, ali ne trčimo ni za kim, ali nastavimo ne izgubiti nijednog kvalitetnog čovjeka. Što ljude motivira da pređu iz jakih stranaka, afirmiranih, etabliranih u jednu, evo ovako, novu, malu, svježu stranku? Pa dobro. Dobro raste, ali još će puno treba da stignu. To treba biti njih, očito imaju povjerenja u predsjednika stranke i program koji inauguriramo. Biće toga još. Posebno preferiramo mlade ljude, obrazovane. Ljude koji mogu podariti nešto i ponuditi nešto svom mjestu u kojem žive i ovoj zemlji napaćenoj u kojoj se još uvijek teško živi. U Gunji vam je načelnik, kaže, zahvalan na pomoći koju ste podarili njegovoj općini. Pa dobro, mi smo samo bili odgovorni u to vrijeme kad je bila poplava da pomognemo Gunji. To je zadaća prvog grada, odnosno glavnog grada Republike Hrvatske, jer je 16. godinu obnašan drugu izvršnu funkciju ove zemlje i ustavna je obaveza glavnog grada da pomože onim ljudima koji su nevolji, bili oni u Zagrebu ili diljem Hrvatske. Evo, oko 9.20 kad završimo, još se vraćate u Vukovar, idete na još nekakvu večeru, proslavu. Neću, ja ne smijem kasno jesti. Popit ću kavu sa ljudima, red je se zahvaliti, mi smo danas odradili veliki dio posla, posjetili smo Leptiriće, posjetili smo kulturno-umjetničko društvo, Dunav, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo, bili smo i u Srpskom prosvjetnom kulturno-umjetničkom društvu prosvjeta, bili smo u Udruzi umirovljenika, bili smo u Šahovskom klubu Borovo, svjedoci ste nam bili smo na groblju, gdje smo položili vijenac i gdje je naš guardijan rekao par molitvi za naše poginule, odnosno zahranjene one koji su, nažalost, poginuli i koji su, imaju smiraj svoj na Vukovarskom groblju. Otišli smo i kod gospodina Pečića koji nam je stavio na raspolaganje svoju kuću u ulici Alojzija Stepinca. I evo sad smo bili u Dunavu, u kulturno-umjetničkom društvu Dunav, koji slavi iduće godine 150 godina. Pečić, to je ravnatelj Dudija? Ne, to je Pejnović bio. Đorđe Pečić je stanovnik Vukovara koji stanuje u Borovu naselju, ima u Alojzija Stepinca. A on je stavio na raspolaganje svoju kuću. Stranački prostor. Da, za stranački prostor i evo i s njim smo to dogovorili. Osnovat ćemo tamo klub, mjesto susreta, svi dobri ljudi, imat ćemo tamo prostorije i to će biti jedno od prepoznatljivih mjesta u Vukovaru gdje će se ljudi dobre volje družiti. U Zagreb nećete stići danas nikako? Kako? Stićemo sutra. Oko jedan, ne? To je sutra, da. To je normalno, pa ja spavam 4-5 sati. E, pa to me zanima. Dakle, ako stignete u Zagreb, prije 2 nećete. Doćemo mi 1, pola 2. Kad ustajete sutra? U pola 6 svako jutro, ja idem na svoj futin. 4 sata ćete možda uhvatiti onda? Ne, ali ja spavam malo i u autu. Pa imamo 2,5-3 sata do Zagreba. Pa ubije se oko i na zadnjem sicu imam ja jastuk. Ja sam navikao, živim ko nomad. Navikne čovjek. Da, ko magare na batine, kažu. Da, kao onaj. Jer nije lak taj posao. Znate vi onaj sa Dalmatincom i tovarom. I tamo ga naučio da ne jede, onda krepo. Stalo ga obtareživo, a nije mu davao jest. Dobro, ali vi živite na taj način već dobrih 15-16 godina u Zagrebu. Ja živim 25 godina, a zadnjih 16 godina
nisam bio na godišnjem odmoru i to je moj život, to je moj izbor. Kršite zakon, da ja mram. Znate? Molim? Znate da kršite zakon što ne odete na godišnji odmor? Pa dobro, da Bog da, kršili i drugi. Da. Ja možda da živim u Japanu bio bi isto uspješan čovjek. Ja bi, ja bi nakon tri dana kao Japanci godišnjeg odmora došao četvrti dan raditi. Da. Ali kad čovjek radi posao koji voli, koji zna, koji osjeća, onda mu je on gušt, užitak. A kada je posao gušt i užitak, onda se relaksira. Ali ste se navukli već onako na taj, taj ritam? Da, da, da. Kao što se neki navuku na alkohol, neki na drogu, ja se navukam na to. To je pozitivna ovisnost. Da. Trčite još ujutro? Pa zadnjih tri tjedna ne trčim. Dobio sam upalu vene sa fene. Imam 35 dana antibiotik koji pijem, odnosno dobijem injekciju. Ali proći će to još jedno desetak dana. Bilo je negdje 20 cm zakrečene vene na desnoj nozi. Ostalo je danas, evo, danas sam bio na pretraci prije podne, ostalo je još 3 cm. Ali bit će sve okej. Vam kolesterol malo više onda ili? Nije, imam sve parametre u redu. Sve sam pretrage obišao. Kako se to onda? Kreće se, a... Što je uzrok? Što će znati? Vjerojatno godina proizvodnje. Pa dobro, 60 ste navršili. Da, ali to su najbolje godine. Ali mlađe izgledate ovako. Meni kažu da izgledam mlađe, a ja sam 5 godina mlađi od vas, ali vi, o, tu, tu smo negdje ovako. Obično mi to se... žene kažu, evo i vi, onda istina. Pa dobro, a... neću to tako protumačiti. Da. Moramo se malo šaliti. Da, naravno. Onaj vaš zlatni retriver je još uvijek s vama. Najbolji pas na svijetu, treći moj zlatni retriver, 8 godina. Čudo od pasa. To je tako dobar da je to strahota jedna. Svak nabavi pasa po karakteru kakav je. To je 100%. Iako niste nabavili kućnog ljubimca, nabavite. Je, po psu se može puno... Ja ću doći negdje oko pola dva, on će me dočekat pred vratima. Supruga spava, ali on uvijek čeka pred vratima da. I mi ga repu. Da, kažu da osim po psu, da se može dosta saznati o čovjeku, da se može dosta saznati o čovjeku i po načinu na koji vozi auto, i kako se ponaša za volanom i igrajući šah s nekim. Možete isto jako puno saznati o čovjeku. To, pa dobro, to, ima i to nešto. To ranije. Ja samo znam kad vozim auto da nikad ne dajem žmigavac i ne gledam retrovizor. Što nekad može biti opasno. Nije, to je dobro. Jer promjena ritma vožnje, skrećete lijevo ili desno. Ne, žmigavac počne. Žmigavac ne dajete. Ne. Žmigavac ne, to brzinom radite. Jer ako date žmigavac, onda ovima svojima koji vas prate, otkrivate gdje idete. Znači, promjena ritma vožnje je to. Nije. U politici može. Ne, ali to morate brzinom raditi. To znači refleks brzine. I drugo, nikad ne gledam u retrovizor, moram gledati naprijed. Da. Kažete, molim vas, zašto ste stranci dali ime po sebi? Ona istina u ovim, na ovim prvim parlamentarnim izborima i u prvim izborima na taj način jest prepoznatljiva. I ljudi znaju za što glasaju. Međutim, kada se dobro raširite po Hrvatskoj i kada etablirate neke svoje suradnike, apsolutno, da već postanu poznati, onda će to ime biti opterećenje, hoćete ga mijenjati? Onda ćemo... Rade solidarnosti. Vi kao da ste u savjetničkom timu mom. Pa, pitam. Pa vi ste samo mudar i pametan čovjek, znate, imate iskustva. Upravo zbog toga, zbog izbornog zakona sam to napravio, jer nije stranka etablirana. I ja sam morao to napraviti ovim izborima, jer sam ja etabliran i poznat. I zato sam to dao. Taj prefiks će nestati na sljedećim izborima, kada osnovimo svugdje stranke i kad budem etablirane ljude imao. Ostaće nomen est omen, stranka rada i solidarnosti. Upravo ste. Da, uzet ćete ovaj drugi dio. Da, ne ostaće samo ono što i treba biti. Ovo je napravljeno zbog izbornog zakona. Da, evo i bivši predsjednik Josipović je, ima jedan dodatak na Naprijed Hrvatska, ne mogu se sad, Progresivni savez, ali tako se on zove. Ne znam, točno. Da, to je kao u zadnje vrijeme postala moda da svako voli sa dodatkom iznad prvog dijela imena stranke poslat poruku javnosti kako da razumijevaju misiju stranke, otprilike. On je rekao Progresivni savez, vi ste rekli Rada i solidarnost, vi ste se lijevo, dakle, pozicionirali s tom strankom, već po samom imenu. Nisam ja samo po imenu, ja sam po dijelima se pozicionirao kao istinski hrvatski socijaldemokrat. Spojio sam socijalni nauk Katoličke crkve i hrvatsku socijaldemokraciju, a plus toga ja sam 16 godina na čelu grada Zagreba koji je socijalno najodgovorniji grad u Hrvatskoj i jedan od socijalno najosjetljivijih gradova u Europi. Podržavate desnicu u Saboru? Molim? U Saboru podržavate desnicu i ekstremno i desni centar? Ne, ja podržavam aktualnog predsjednika vlade
kojem vjerujem i timu koji je inaugurirao. Da, i mislim da će napraviti nešto bolje. Teško može biti gore od ove vlasti koja je bila, iako može biti uvijek gore, da se razumijemo. Ali sam uvjeren da neće biti bolje, nešto ćemo i mi tome prinijeti. Vidite, mnogi su podržali tima i tim s tim. Da. Ima dobru popularnost od nekih 63% podrške biračkog tijela prema ankete koje je Nova TV provela neki dan. Međutim, pokazuju se opravdane one sumnje da nije potpuno svoj, odnosno da će ovisiti i o drugima, o svojim potpredsjednicima, posebno onom jačem, Tomislavu Karamarku, iza kojeg ipak stoji 59 i izravnih HDZ-ovih mandata. Naime, evo, dva puna dana mu je trebalo da riješi problem Mije Crnoje, ministra branitelja, koji odlazi. Upravo, evo, malo prije su javili u informativnim programima da je Mio Crnoja podnio ostavku. Odnosno, na webu smo to vidjeli, još Nova TV imala dugo da se još ne zna što će biti. Ipak je to bio prisiljen na ostavku. Dakle, dva puna dana se odlučivalo o nečemu, o čemu se moglo odlučiti. Odlučan čovjek poput vas bi to riješio za koliko? Pa za dvije ure. Ali to je političko pitanje par excellence, to je osjetljivo pitanje, to nije pitanje mišljenja pravnih stručnjaka, jer pravno pitanje je tu efemerno ili sekundarno. Bilo bi bolje da se to riješilo odmah, bez ultimatuma bivšeg predsjednika vlade, rok ultimatum 24 sata i tako dalje. No, dobro je da se to riješilo, osjetljivo je to pitanje, ministar branitelja je izuzetno osjetljivo pitanje i ja mislim da je gospodin Karamarko i gospodin Petrov i gospodin Orešković vodili se upravo tim da je to osjetljivo pitanje i da prije nego održu moraju debelo vagnuti. I dobro je da je to se napravilo, nije se ništa dogodilo za 24 sata i dobro je da je ministar bivši već sada shvatio da je uteg u ovoj novoj vladi i da je bolje da je sam odstupio. Bolje bilo da toga nije bilo, no, ko radi taj može i pogriješiti, a znate šta je gore nego pogriješiti? Okljevati ili insistirati na pogrešci. Oni su malo okljevali, ali nisu insistirali na pogrešci, riješili su to i mislim da je to dobro. Kaže Nietzsche, savršenstvo se postiže onda kada se niti griješi, niti okljeva. Da, još jednu on mudriju rekao. Oni su okljevali. Ne, da. Dugo. Još on mudriju jednu rekao, da neznanje rađa strah, a moja baka Kata i Matija, dvije babe po mami i tati, su rekli, sinko, u strahu su velike oči. To se moglo govoriti za ovu prijašnju vladu. Ja želim vjerovati da ova vlada neće imati tu karakteristiku. Malo straha su pokazali sada. Da, ali ovi prije 4 godine koji su bili su pokazali puno straha i neznanja. A kad se bojite, onda ne donosite odluke. A kad ne donosite odluke, onda ne radite. I onda je rezultat toga katastrofalan. Pa zato smo ih i smenuli na izborima. Zato su platili cijenu. Znate, svaki bedak može doći na vlast, ali svaki bedak ne može ostati na vlasti. Ljulja se i Zlatanu Hasanbegoviću na neki način. Dakle, prvo mediji su ga načeli, pronašli su mu neke dvojbene stvari, a drugo, već otprilike 1000 kulturnjaka potpisalo 2 peticije, jedna se vodi službeno, jedna građanska udruga, druga se vodi preko weba na internetu. Otprilike 1000 potpisa već ima protiv njega i to vrlo ugledni kulturni djelatnici su potpisali zahtjev za njegovim odlaskom, jer kažu da to nije čovjek iz kulture. Naime, on je povjesničar, priznati povjesničar, pripada jednoj ekstremnijoj desnoj opciji. Čuli smo neke njegove izjave koje su vrlo dvojbene. On kaže da su izvučene iz konteksta, ali teško je nešto izvući iz konteksta pa da baš tako zvuči cjelovito kao što zvuči ta njegova. Naime, Krešimir Dolenčić recimo je upravo govorio ispred jedne veće skupine kulturnjaka i rekao da nitko od njegovih poznanika nije čuo za Hasanbegovića, pa onda sumnjao da taj čovjek sigurno nije najbolje rješenje da vodi sektor kulture, a ova vlada se reklamirala da će biti vlada stručnjaka i da neće biti opterećena stranačkim pripadnostima. Pa dijelom ste u pravu, ja osobno znam gospodina Hasanbegovića i ne dijelim to mišljenje. Mislim da mladom čovjeku treba dati šansu, dao sam mu podršku i nazvao ga, kao i svim ministrima i predsjedniku vlade i prvom potpredsjedniku i drugom. I treba dati ljudima šansu da vidimo šta mogu napraviti. Inače, što se tiče Zlatana Hasanbegovića, radi se o intelektualcu, doktoru znanosti, povjesničaru,
čovjeku koji uliva povjerenje da će nešto napraviti. A napravit će onoliko koliko se bude okružio sa stručnim, kompetentnim ljudima. Ja koliko poznajem, a poznajem ga dovoljno, ne samo njega, nego sve prijatelje moje Bošnjake u gradu Zagrebu, jer je grad Zagreb, ja sam gradonačelnik svih građana, a grad Zagreb je bez lažne skromnosti najmultietičnija, najmultikulturalnija i najmultikonfesionalnija evropska metropola. Nešto sam i ja tome prinio i moji sugrađani. I budite sigurni da će dr. Hasanbegović odgovoriti zadaći i da će biti dobar. Kako ste doživjeli ovo optužbe protiv njega? Da je rekao da je antifašizam floskula i da hrvatski ustav nije zasnovan na antifašizmu i da Hrvati su prvi put istinski u 20. stoljeću pobjedili 1990. a prije toga da nisu istinski pobjedili ni u jednom ratu. Ja nisam advokat gospodina Hasanbegovića. U demokraciji imam pravo na svoje mišljenje. Koliko je izvučeno to iz konteksta, koliko je to točno rečeno. Ja njega poznam osobno i ne vidim u njemu nimalo rasizma niti šovinizma, što je najbitnije. A da li je on kao mlad čovjek negdje sa svojim djedom koji je zaglavio na Blajburgu možda rekao riječ više, moguće je. Ali to treba gledati u tom kontekstu. I ne vidim razloga da mu se ne da šansa da vidimo što će čovjek napraviti. Ako to bude kako treba, kako Bog zapovijeda, onda će svi ovi kritičari koji su sada mu pljeskati. Vi se smatrate antifašistom? Apsolutno. To je stvar opredeljenja, to je civilizacijski doseg, to je elementarno pitanje slobode. Biti hrvatski antifašist ili biti antifašist uopće, to znači biti sloboda. Kako ste doživjeli? Ja sam cijepljen od svih izama. Kako ste doživjeli onda demonstracije jučer, prosvjede u Zagrebu pod prozorom Vijeća za elektroničke medije i ono nošenje fotografije Mirjane Rakić sa partizanskom kapom i poklanjanje četničkih kapa i skandiranje za dom spremni pod njenim prozorima. To je ipak nešto što podsjeća na jedno mračno vremena. Meni brat živi 46 godina u Berlinu. Na Pozama placu se prosvjedi vrše svaki dan. I skandiraju Heil Hitler. Pa to je u demokraciji, nažalost... Tamo je to kazneno djelo koje se oštro kažnjava. Je, ali oni imaju pravo prosvjedati. Oni prosvjeduju. To su minorne skupine. I hvala Bogu da su minorne. Pa nisu baš minorne. Ne, minorne su u Njemačkoj. Minorne su skupine. Hvala Bogu. I ovdje su na našu sreću minorne. Još uvijek. I mogu vam reći, ja ne želim hiperbolizirati ni jednu krajnost i protiv sa ni jedne i druge krajnosti. Protiv bilo kakvih izama. Ali nemojmo to ni hiperbolizirati. Pojavne oblike, retrogradne ideje treba osuditi u startu i prevenirati da se one nikada ne događaju. Ali ne treba hiperbolizirati, ali ne treba ni smetnuti s uma da je to zametak zla kojega treba spriječiti u startu. Kako tumačite izborne rezultate? Očekivali ste više? Očekivali ste da će vas izborno tijelo prepoznati kao alternativu dosadašnjim vlastima, međutim oni su prepoznali Most kao tu alternativu. Demokracija nije savršen sustav, ne najbolje do sad izmišljen i svaki narod zaslužuje vlast onu koju izabere. Ja sam 16 godina na čelu grada Zagreba. Dobio sam 5 mandata, niko neće za 1000 godina to napraviti. Budite sigurni. Išao sam na predsjedničke izbore gdje sam dobio 40% sam protiv svih. Ja sam svjestan šta ja mogu. I nisam, ja sam ekivo sam ja 4 do 6 mandata. Dva mandata su nam za 200 glasova promakla. Dok ja god budem vodio grad Zagreb superiorno, kvalitetno i dobivao mandat za mandatom, teško ću probiti aureolu na državnoj razini. Zato što moji Zagrebčani na izvjestan način pod znakom navodnika mene kažnjavaju. Dobar je on nama nekada ovdje. Jer ja samo da dobijem glasove u gradu Zagrebu, neko dobivam kao gradonačelnik, ja bi imao 10 mandata. To je tako. Ali opet imate dosta glasova u Zagrebu ste dobili. Pa jesam dobio, ali nisam dobio ni trećinu od onoga što dobijem u prvom ili drugom krugu za gradonačelnika. Ja sam na zadnjim izborima za gradonačelnika grada Zagreba dobio 200.000 glasova. A u gradu Zagrebu sada nisam dobio ni 50.000. Za ovo? 40.000. Za parlamentarne izbore. Znači ljudi vas ne daju vas? Ne daju, da. Kažnjavaju me na izvjestan način. Ali ja to razumijem i ja se tu ne sekiram. Ali dobro, kažu, ponavljanje je majka znanja. Osnivate stranku diljem Hrvatske, dakle planirate i dalje politički angažman na nacionalnoj razini. Vaš je stil rada izaći među birače, među ljude, među narod. Kako ćete, ajde u Zagrebu još nekako, kako ćete, Hrvatska ipak znatno veća od Zagreba,
Tu nije lako obići svaku ulicu, svaki kvart, svako selo, općinu, grad. Već da svaki grad obiđete, to je već iznimno naporno. A kamo li općinu? Nije, to je u Botkomarcu. Ja to znam najbolje rad u ove zemlje, bez lažne skromnosti. Da ne bi uvijao. Ja to znam, rad najbolje. Ja i operatici političkoj djelovanja nema čovjeka na političkoj sceni Hrvatske koji ima toliko energiju, toliko znanja akumuliranog i toliko iskustva da može parirati Milanu Bandiću. Ja nikada ni odnosno... Ne treba se čovjek precjenjivati. Znate, kad čovjek sebe precjeni, to je automatski kraj. A kad se podcjeni, onda je kraj... Ne, onda je kraj izvjestan. Uh-huh. Najbolje biti između. Treba biti svjestan svojih vrijednosti i ne stidite se to pokazati. Apsolutno. Vi to se ne stidite pokazati, možda ste za moj ukus malo previše svjesni svojih vrijednosti, odnosno prenaglašavate neke vrijednosti koje... Ali dobro, traži nemoguće da dobiješ moguće, tako kao... Ako neko dobije 5 mandata na drugoj izvršnoj funkciji ove zemlje, onda ne da ja prenaglašavam svoje vrijednosti, nego i minimiziram. A možda je to jedno od razloga... Nije Zagreb mjerilo svih vrijednosti. Hrvatska dobro, ima nije, i puno... Pa nije Zagreb, ali je to pola Hrvatske, složit ćete se. Pa je, po mnogo čemu. Nažalost. Da, nažalost, da, po mnogo da, pa nisam ja za to samo zaslužen. Tako je. Ali ja sam za sada još uvijek zaslužan i odgovoran za Zagreb. Kritiziraju mnogi vodeće stranke da nisu pokazali nikakav program na izborima. Međutim, i vi ste za predsjedničke izbore izašli s programom, ja se sjećam, gledao sam televiziju, šta će sad reći, šta mu je program, a vi kažete radit ću te ko konj 24 sata dnevno, 365 dana u godini. Zar mislite da je to dovoljno što može hrvatskog birača zadovoljiti, da netko poput vas, za kog zna naroda, je radoholičar i da ima silnu energiju, da možete na taj način dobiti prevagu na predsjedničkim izborima ili parlamentarnim? Apsolutno. Vi morate pokazati ipak... Jer vi znate da naši ljudi konkretno u Hrvatskoj, vi ste mudar čovjek, jer vi znate da pola naših ljudi još uvijek živi mentalno samoupravljanje. Kada se na ovim prostore bude rad cijenio kao mjerilo svih vrijednosti, onda će nam krenuti bolje. Ja ne odustajem od svog lana. I od rada, ni od solidarnosti. To jedino može u Hrvatskoj izući iz gliba gospodarskog. Samo a sve manje rada. Mi moramo prestati honorirati nerad, jel? A sve manje rada imamo. Da, ali morat će doći do toga. Morat će rad postati mjerilo svih vrijednosti ako želimo evropskim putem. Ako želimo natrag u retrogradne ideje koje smo prevazišli ili preskočili, onda će to tako biti. Mi moramo u ovoj Hrvatskoj, kada budemo prestali honorirati nerad, ne, znači plaćati nerad, jer mi plaćamo još uvijek puno nerada. Jel? Yeah. Onda to je jedno. I drugo, u ovoj Hrvatskoj trebamo još nešto napraviti. A to znači da nagradimo ljude koji rade, a sankcioniramo one koji ne rade. I to će biti početak istinske, prave, demokratske, gospodarske, prosperitetne ove zemlje. Da, evo, mogu ga opet za primjer uzeti bivši član, sad već bivši član Tima. Mio Crnoja je otišao u mirovinu sa 40 godina života nakon 18-19 godina rada. I jedna od prvih odluka koju ova vlada namjerava donijeti jest ukidanje namjeravanog razdvajanja mirovina. Dakle, da nema onog pravila koje je bivša vlada zagovarala, da će se iz mirovinskog fonda plaćati mirovine samo onima koji su te mirovine stekli punim mirovinskim stažem ili eventualno privremenom mirovinom nešto manje od punog. A ovi koji su stekli mirovine po posebnim propisima, njima će se mirovine plaćati iz državnog proračuna. Mislite da je to korektno? Nije ili korektno. Treba sve plaćati iz mirovinskog fonda? I ove koji su radili 18 ili 8 sve godina? Sve treba plaćati iz mirovinskog fonda. Zaboravite, napravio sam jedan lapsus. Znači, dvije stvari koje u Hrvatskoj su u kondiciju sine qua non njenog opstanka. Prestati dijeliti nezarađeno i živjeti od rada. Na veresiju. Mm-hmm. Znači živjeti na dug. Mi živimo na dug. Jer vi znate da je svaki čovjek novorođeni u Hrvatskoj dužan negdje oko 11.000 eura. Znate što to znači? Prosječno. To je strašno. Znači, prestati honorirati nerad i dijeliti nezarađeno. Mm-hmm. A mi to radimo. I za vrijeme komunizma 45 godina, a hvala Bogu i ovih 25 godina. Znate koliko je Hrvatska bila dužna 90. godine? Šta mislite? Znam, 9,5 milijardi dolara. 6,5. Sada je, sada je 50, 49. 49, skoro 50. 90% BDP-a. To je 8 puta.
Eura. A euro je vredniji. Ne, 8 puta više. Ne. Euro je vredniji od dolara. Dolara. Preko 12 puta više. To je 12 puta više. E, da, to je 12 puta. To je taj dug. Ne, ovako, 4,5 milijarde dolara. To sam pročitao baš ovih dana. 4,5 milijarde dolara smo bili dužni. Da, a sad smo 49. Pa upravo je da je 6,5, kao što vi kažete. Da. Onda je to 4,5, 4,5, dobro ste vi upamtili. 4,5, da. 4,5, znači 12 puta smo dužniji sada nego 90. E, to je ta priča. Potrošili smo dio svoje budućnosti. Nerad i dijeliti nezavisno. Ja ćemo taj princip poštivati. Kako onda možemo se složiti s tim da iz mirovinskog fonda u koje su ljudi uplaćivali 40 godina se isplaćuju mirovine nekome koje 4, 5, 8 ili 18 godina uplaćivali? Ja se nadam da će naš novi predsjednik vlade zajedno sa sustavnim reformama i promjenama porezne, fiskalne politike napraviti jedan iskorak na tom tragu i da ćemo konačno krenuti pravim putem. Jer ovo što smo do sada radili nije dobro. I ako išta polažem nadu, da je to da u ekonomsko znanje novog predsjednika vlade... Još uvijek polažemo mnogi nadu, da samo da ne okljeva voliko. Ja, ja sigurno, dobro, i ovo okljevanje sa Crnojem malo ostavilo malo fleka, ali dajmo ljudima šansu. Ja vas molim da damo ljudima šansu. Ajmo pustiti ljudima tih 100 dana, da vidimo što će napred za 100 dana. Ma ne traže dana. On je rekao da ne traži 100 dana. Dobro, ali pustimo ljude da počnu raditi. Evo. Okay. Ako je vjerovati ono što je rekao, znate koja je njegova svidjela mi se na Saboru kad izabra. Prva i zadnja rečenica, idemo delati. Da, idemo raditi, da. Ono. Tu ste se preklopili. Da. Preklopili smo se, vidite da i on misli... U zadnje dvije minute smo. Da. Koliko vas opterećuju ovi pravosudni postupci? Isto kao što me opterećivao kaznena prijava, odnosno optužnica za udrugu za obitelj. Tako i ovo. Ne komentiram, to moji odvjetnici rade. Svoju nevinost ću dokazati na sudu, kao što sam dokazao za udrugu za obitelj. Koliko ste proveli u istražnom zatvoru? Dva mjeseca, 60 dana. Da. A što ste radili? Čito... Sve obnovio su literaturu. Svoju. Kako vam ovaj radni crv vježbao sam? Vježbao sam u sobi. Fizički ste vježbali? Čušnjive, sklekove? Sve smo imali. Nama čuda se napravio. Što ste čitali? Što ste radili na sebi? Na koji način? Su literaturu iz srednje škole. Sve od Krleže, sve od Andrića. Pa dobro vam došlo malo kao primjer. Obnovio sam gradivo. Malo sam se prosvjetio čitajući. Nešto sam malo obnovio to gradivo. Koliko postupak imate? Dva, tri, koliko? 5-6 postupaka, ali ti postupci koji jesu brinuo moji odvjetnici, ali pustimo to, neka trodioba vlasti u ovoj zemlji riješi. Ja vjerujem institucijama pravne države i pravnom sustavu, neka radi svak svoj posao. Imao sam optužnicu tu za udrugu za obitelj koja je odbačena i uvjeren sam da će i ove biti odbačene, ali ne želim niti smijem komentirati ništa drugo. Da. Za slučaj da vlada ne doživi kraj mandata, hoćete li podržati drugu vladu, bila ona možda i SDP-ova? Ja mislim da će ova vlada doživjeti. Dobro, ajmo fingirati. Pa dobro, sa hipotetskim pitanjima. Znam da ja ne volim se igrati proroka i odgovora na hipotetska pitanja. Ali evo, vama ću možemo reći da ste principijelno ćete podržati svakoga u čije dobre namjere i sposobnosti da provede reforme vjerujete. Oni koji me mogu uvjeriti da kao gospodin Orešković da će raditi u interesu ljudi ove zemlje, a budući da je čovjek cijeli život posvetio u biznisu, u realnom sektoru, ja vjerujem da će čovjek napraviti nešto i zato sam mu dao povjerenje. I to sam napravio puno prije nego što se odlučilo 22.12. popodne u 19 sati kada se nosilo 78 potpisa predsjednici. Gospodine Bandiću, puno hvala što ste došli u Osijek. Sretan vam put do Vukovara i onda u Zagrebu opet. I oko vas je uvijek zanimljivo. Nadam se da ćete mi još koji put sjest na Hvala i vama i lijepi pozdrav slušatelj Osječke televizije. I lijepi pozdrav našoj Slavoniji bez koje ne bi bilo naše zemlje. Tako je. Hvala vam još jednom. Hvala i vam. Hvala i vama. Eto, danas smo imali jednu neobičnu emisiju. Zapamtit ću me kao 340. Ali... To je tako kad se ide uživo, čovjek nikad ne može sve isplanirati baš onako kako želi. Važno je da smo uspjeli, pa eto, malo smo zakrpali, ali dobro. Još malo, pa ćete imati 365. emisiju. Još malo, da. Pa ćemo i to će se uključiti, onda možda i vaša stranka. Evo na 365. emisiju, ako me pozove. Nisam nikad bio, pa valjda i neću, ni u jednoj. Evo, ali hvala ja ću doći sa 365. jer to malo ima veze i sa mnom. Doviđenja. Hvala. Thank you.